Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dragi naši mladi, evo danas u sklopu projekta Misli na druge izađene izbore koji provodi Udruga Mladi za domovinu odlučili smo dovesti još jednog gosta u naš podcast. Kao što vidite, to je gospodin Miroslav Škoro, gospodin koji je stvarno u svome životu ostvario sve i svašta od pjevača, uspješnog poduzetnika, inženjera građevine, doktora ekonomije, obiteljskoga čovjeka, naravno, pretpostavljam i što sve ne. Tako da evo, riječ sada davan vama. Miro, dobrodošao. Hvala lijepa, hvala na pozivu. E, dobar dan ili pozdrav svima vama ovdje nazočnima i onima koji će nas gledati. Evo, za početak zanima me kako ste. Kako ide kampanja, je li sve ide po planu, je li napeto? Za početak sam malo zbunjen, ali smo mi dogovorili da ćemo biti na ti. Sad vi meni govorite vi i onda... Ovo za početak malo pred publikom ćemo tako Aha, pa onda. poslije. Pa čujte. <laughs> Dobro sam. Dobro sam zato što nemam, nemam nikakvog optarećenja. Sve što sam radio u životu, radio sam vrlo iskreno i pošteno. Tako radim i ovo. Pri tome ima jedna stvar koja je vrlo bitna za reći. Naravno da svaki put kad čovjek uđe u nešto novo, ako ima imalo pameti, bude ga strah. Tako da i ja kada sam ušao u politiku ovako intenzivno, na ovoj razini, bio sam ja nešto malo se muvao oko politike e, i dodirivao je u dva navrata u svom životu. Dakle, kada sam ušao na ovoj razredi, nije mi bilo sve jedno. A, zato što svaka profesija ima svoj meta jezik. Znači, bez obzira što i ovdje nazočni ljudi, pa i vi možda znate engleski, njemački ili neki drugi strani jezik, kad bi vas sad stavili u situaciju da morate biti, na primjer, u sudnici, e, ne bi razumjeli toliko taj meta jezik e, i... Politika je isto jedna specifična disciplina. U zadnjih dvije godine sam završio još jednu školu, nešto sam naučio i mislim da me to čini sada puno opuštenijim. Čini me puno sigurnijim, znam što hoću i na meni je sada da evo koristim sve moguće vidove komunikacije, pa i ovo danas, da ljudima prenesem to svoje uvjerenje, svoje stavove, a onda će na kraju ljudi morati odlučiti tko će ih voditi u gradu Zagrebu sljedeće četiri godine. Apsolutno, evo, baš sam to htio pitati s obzirom da si sada kompletno politici, više i manje, sad smo na ti, <laughs> e, mladi ljudi, ali mislim općenito ovako, svi ljudi u ovoj državi te i dalje percepiraju kao pjevača, mislim, je li ti fali malo to? Normalno da mi fali, mislim, fali svim ljudima koji se bave kulturnom djelatnošću u Hrvatskoj pa i u svijetu, fali to što je sad ovo neko novo normalno i u tom novo normalnom, mi ljudi koji smo navikli na interakciju, navikli smo na bliskost, navikli smo na život od emocija i uz emocije, to se skupa nedostaje uz to sve ja sam naravno čak i prije pandemije nekih godinu dana krenuo u predsjedničku kampanju. Ja volim svoj posao, jako sam ponosan na njega i ja volim napraviti jednu malu distinkciju ako te smijem samo možda evo zamoliti za par minuta. Dakle, ja, ja, sam, ja jesam pjevač, loš, ali jesam. <laughs> <laughs> Isto tako, Uh, ali popularan. Da, pa dobro, do. i čorava koka nađe zrno. Ali, ali bitnija stvar u cijeloj toj priči recimo, uh, u, u tom zapadnom svijetu, pogotovo u engleskom jeziku, postoji jedan izraz artist, dakle umjetnik. I to se koristi uh, zato što kod nas pjevač dosta pogrdno zvuči, jer kad hoćeš nekome reći ovaj, da on kao ništa ne vrijedi, zna on samo pjevat onda mu veliš da je, da je pjevač. Što je po meni krivo, Ljudi koji se bavi bilo kakvom kreativnom industrijom, što radite i vi danas ovdje, su za svaku pohvalu, mislim da su oni ti motori koji pokreću svijet. I da završim taj mali elaborat, dakle, ne smeta mi što mi se kaže da sam pjevač bez obzira što sam ja u stvari u osnovi autor prije svega i kant autor. Ovaj, političar može biti svako. Uspješan političar ne može biti svako ali političar stvarno može biti svako i danas svako je političar i politika je zbog toga izgubila na svojoj vrijednosti na onome što bi ona trebala biti najbolji među nama bi trebali biti političari najbolji među nama bi trebali biti profesori jel ali pjevač umjetnik to ne može biti svako to se moraš roditi čak i po nekim knjigama koje objašnjavaju određene stvari sve funkcionira u, u, u okomitom i vodoravnom smislu i u takozvanoj okomitoj i vodoravnoj diversifikaciji dok ne dođe do poduzetnika, dok ne dođe do umjetnika. Kad tu dođe, onda sve to skupa staje i na neki način prestaje vrijediti. Razumijem da je to. Ja ne razumijem, ali evo. <laughs> Hvala svakako ja na to objašnjenje, naravno. Da, evo, mislim, no, uglavnom ti... fali mi, to sam ti htio reći. duže, ali mi fali. Bože moj. Zanima me ovako, mislim, Pitali su te to već na svakoj mogućoj televiziji, pitalo te to dosta novinara. Evo, što se dogodilo to da se odluči ipak se kandidirati za gradonačelnika grada Zagreba? Koliko znam, već su sada dva ili tri izborna ciklusa iza tebe, bio je prvo predsjednički izbori parlamentarni, evo sad ovo ovdje. Što da, je prelomilo? Moraš to formulirati da bi bio na tragu onoga što rade novinari u Hrvatskoj, dakle novinari koji su u stvari dobrim dijelom um, loše sluge, loših gospodara. Uh, jer su plaćenici. Nema, Bogu zato nisam novinar. Da, ti si, da, ti si, ti si u tom smislu oslobođen te te, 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 te stigme. Ovaj, dakle, ljudi moraju od nečega živjeti, moraju plaćati svoje uh, ove, režije, moraju plaćati svoje leasinge, kredite i zbog toga moraju zaraditi. I onda koriste taj svom, svoj bogom dani talent na jedan način koji je pomalo ružan. Pa pravo pitanje koje se meni postavlja je zašto vi, gospodine Škoro, nakon tolikih gubi, gu, gubitaka i nakon tolikih poraza, idete ponovo u kampanju. Što je naravno okretanje pile naopako. Dakle, pitanje bi trebalo glasiti, gospodine Škoro, vi nastavljate svoj uspješni niz. Zašto je moj niz uspješan? Pa zato zato što sam ja svega čega sam se dotakao, ja sam to uspio pretvoriti u sasvim solidan hranidbeni lanac. Je li u pitanju glazba, je li u pitanju poduzetništvo, je li u pitanju, ovaj, ne znam, menadžment, je li u pitanju obrazovanje, Dakle, ja sam to stvorio na način da uvijek pokušavam oko sebe formirati tim ljudi zahvaljujući kojima mogu taj posao raditi. Zašto je uspješan niz? Kad dođeš sam protiv sustava, i osvojih, osvojih 465 tisuća i nešto glasova. Dakle, 24,5%. A cijelo vrijeme, to se da provjeriti, vi ste pametni, pametni mladi ljudi, služite se kompjutorom i, i, i društvenim mrežama i, i mrežom svih mreža internetom. Dakle, to se vidi. A škoro ima 1%, A 2%, A 6%, A ne znam. A to koji treba od da, sada da, koji da, dan, prije, dan prije izborne šutnje 16%. Dakle, u mainstream, nacionalnom mediju, to nije. Mala stvar. I ja osvojim 24,5%. Vi, svi koji studirate bilo kakvu disciplinu ili učite, gdje učite malo o statistici, onda se kaže da postoji standardna devijacija, postoji nekakva greška. Ali, za Boga milog, ona ne može biti 30%. Dakle, mi smo napravili strahovit rezultat i HDZ i duopol je učinio sve što može s nakanom da ja ne uđemo u drugi krug. I to se događa i sada. Sad pogledajte malo medije, pogledajte sve što se događa. Sve se događa s jednom ciljem da škoro ne uđe u drugi krug. I da sam ja ušao u drugi krug predsjedničkih izbora, ja dobijem tog Milanovića. Ja da dođem u drugi krug gradonačelničkih izbora u Zagrebu, ja dobijem tog Tomaševića. Nakon toga sam napravio stranku. Stranka je zaživjela 29. Veljačke, veljače na, na, na utemeljiteljskoj ovaj e, e, nekakvoj konvenciji ili ti saboru i u roku od nekih mjesec dana je dobila rješenje za djelovanje i u korona zaključavanju, dakle rekli bi Hrvati moja baba lockdown, dakle o, mi u, u roku od znači, dva mjeseca napravimo stranku koja dobije 16 saborskih mandata. Šimune, jedan je puno. 16 je fenomenalan rezultat. A kako stojite sa ograncima? To isto po Hrvatskoj je ili... Dobro, svi su te pozdravili. Mi smo, uspjeli, <laughs> mi smo uspjeli u godinu dana postojanja napraviti preko dvije stotine ogranaka. Mislim da ih je 270 sada. Ali evo, bit ću skroman pa ću kazati preko dvije stotine. Dakle, to je, ja znam čovjeka koji je, zahvaljujući činjenici da je naš tajnik, sad je i glavni tajnik, on je prešao stotine tisuća kilometara. I sve su županije pokrivene, puno mjesta. Mi sad kad izlazimo na izbore, mi smo stranka, znači ja mislim da ti ove godine Savez komunista Hrvatske, čiji je pravni slijednik socijaldemokratska partija, slavi sto godina postojanja. Oni su 1921. godine u Vukovaru ovaj, utemeljeni. Sto godina, pazi, sto godina je žestoka tradicija. To bi odmah nekog pravi kobasice stavio na naslovnicu. <laughs> Ovaj, HDZ ima koliko, 31-2 godine postojanja. Znači oni dugo kose tu travu. I imaš mene, papka, koji je to napravio i <laughs> ja u godinu dana e, imam sa svojim ljudima, jer znam prepoznat ljude, to je jedino što ja znam. Ja znam ko zna i ne bojim se kada je neko pametniji od mene. Dakle, mi imamo preko dvije tih organizacija. I dobro, malo sam u sitnom minusu, <laughs> nekakvom financijskom, ali smo napravili puno, i mi ćemo, dakle, evo, izaći gotovo, ja bih rekao, između 80 i 90% svih mjesnih odbora, a samo u, u Zagrebu ih je 218. Znači, pokrili ste više manje, pa, uglavnom su pokrili se. sve. I pritom smo strahovito puno vjerojatno i pogriješili. Ali dobro, što sad? Bože moj, idemo dalje. Da. Evo, zanima me, sad na primjer, prođe ovaj izborni ciklus, prođu izbori u Zagrebu, dobiješ nije bitno, prvi, drugi krug. Zanima me, s obzirom na tvoj program koji je zaista opširan, pokriva apsolutno sve, moramo to reći, koja će biti prva stvar da ćeš učiniti sa svojom ekipom? Baš prva, prva stvar? Pa evo, to bi volio znati, da. To ću ću tamo reći, dobar dan ljudi, ja sam novi gradonačelnik. <laughs> da vidimo šta ima, kako ste. Uh, mislim da, uh, znači, što je gradonačelnik? Gradonačelnik je izvršna vlast. Dakle, on je izvršna funkcija, ja? birana direktno od naroda i mora usko surađivati sa nekakvom skupštinom. Evo, prosto što te prekidam, ali da. je li postoji nešto što možeš mimo no, te skupštine samo inicijativno? Postoji, postoji puno toga. Dakle, znaš šta bi trebalo prvo napraviti? Svako ko se bavi disciplinom upravljanja, ja se time bavim, slučajno sam to i doktorirao, ti moraš ovladati sustavom. Dakle, zamisli sad evo banalizirat ću totalno dođeš ako se bavi čovjek glazbom i dođe sad ima orkestaljan a prvo moraš vidjeti tko ti je prva violina, tko je druga violina, ko svira koji instrument moraš otprilike procijenit kako oni to sviraju uzmeš partituru i pozornost na mene i idemo raditi znači ono što je po meni u gradu zagrebu strahovito bitno napraviti je ovladati sustavom vidjeti koliko tamo u stvari ima zaposlenih i na kojim mjestima ovladati činjenicom da neko ima pravo potpisa na nešto i ovladati činjenicom da postoji jedan veliki sustav koji generira jako puno novaca. I znači preuzeti te poluge vlasti kroz neko vrijeme se može samo na jedan način. To je da se raspiše natječaj i da se na tom natječaju izabiru pročilnici. Ali oni ne mogu biti ni po babi, ni po stričevima, i za razliku od protokandidata, neki dan sam slušao gospodina Tomaševića koji po većini tih anketa ima već 3 milijarde posto. Na 40 smo nešto Sa 40, između 40 i 100, da. Ovaj... On je rekao, dakle, on će birati to na javnom natječaju, ali ideološki mora odgovarati. Što to znači? Ja sam proštao njihove, jeste vi proštili njihove statute, znači Nova Ljevica imate. te Dosta zabavni, fronta. Dosta su stvarno Pa zabavni su, ako je tebi zabavno, kad neko kaže da bi drastično kažnjavao, drastično za mene znači zavezati nekome ruke žicom na leđima, ja paliti mu metak u potiljak, to je drastično. I to su radili u nekim sustavima prije i to je bilo dopušteno. I oni baštine puno toga čega se ja grozim, vi ste mladi ljudi, ja se grozim toga. Ja ne želim živjeti u takvom sustavu i učinit ću sve što mogu da ne živim ponovo, i jako dobro iščitam što oni pišu. Dakle, u tom smislu oni kažu da, mi ćemo raspisati javni natječaj i može se javiti kogod god hoće, ali mora ideološki odgovarati nama. Pa onda se ne može javit koga god hoće. Jel? A ja stvarno kažem, evo sad i javno pred vama, stvarno se može javiti svatko. Znači, znači ne možemo pa, se javiti razdvojimo ideologiju od, od, od posla. Kakve to veze, pa klupa u parku nije ni esdepeova ni HDZ-ova. Niti je, ne znam, domovinskog pokreta. Klupa u parku, klupa u parku, ona služi čemu? Pa dođu ljudi, sjednu hrane, golubove i šetaju psa. Dakle, ja bi tako izabrao ljude koji će, dakle, temeljem svoje stručnosti, stru, stručnosti voditi to. To treba prvo napraviti. To sam ja puno puta rekao ljudima koji su sa mnom. Nema trgovine, nema uh, ustupaka i nema ono, ja imam stranačku su domovinskog pokreta. Super, to ti je samo dokaz da si hrabar. Ništa drugo. Da, razumijem. Evo ja ću iz ovoga porazgovarati sa režijom. Mi smo stručnjaci u studentskom životu, tako da ćemo se mi javiti ako bude neki natječaj. Bilo bi lijepo. E, Samo morate ispuniti uvjeti natječaja. <laughs> uvjeti natječaja će vjerojatno biti za mjesto pročelnika, da neko ima VSS, nešto malo radnog ah, iskustva. Da. Ovaj, I da ima priloži nekakav program. To je to. E sad, mogu se složiti s tim da taj program treba biti kompatibilan s onim što smo mi zapisali jer mi želimo ostvariti taj program. Pa sad ako mi želimo napraviti tri hidroelektrane na Savi, a neko želi, ne znam, vjetroelektrane, malo se razilazimo. Razumijem, da. Evo, isto tako, nešto me baš dosta zanima. Sjećam se i predsjedničkih izbora, sjećam se parlamentarnih izbora. Vi ste došli kao neka, ajmo reći, osoba izvan politike, neko koji je tu došao okupiti razne udruge, razne inicijative, razne stranke i na predsjedničkima su vas podržali i most i hrvatski suverenisti, podržali su vas sigurno nekakve još nezavisne liste, da ih sada tu ne nabrajam. Yes. Nakon parlamentarnih su vas podržali suverenisti, zelena lista, ne Matića koja vas podržava i sada. Ali zanimam, evo baš u glavnom gradu, prijestolnici Hrvatske, kako to da je pukla ljubav sa mostom i suverenistima? Zašto nije palo dogovor tu? Pukla ljubav, Mislim da bi ljubav mogla pući, prije da, svega ljubav mora postojati. Jel? Dakle, sad da ja sad kažem da sam s nekom, nekim od ovdje nazočnih ženskih osoba prekinuo. Ne možemo prekinuti, nismo ni hodali. Uh, ono što je bitno prepoznati u politici je da postoje ljudi koji se bave politikom iz interesa i postoje ljudi koji se bave politikom zato što hoće. Ja nisam iz interesa. Dakle, Uh, niti ja nešto previše pratim te ankete, niti ja spadam u red ljudi koji to promatra na način kako mnogi u politici to promatraju. I ne kažem, možda su oni u pravu, ali je rezultat poražavajući. Dakle, ja mogu odgovarati za svoje političke poteze u zadnjih godinu i po dvije dana. I spreman sam odgovarati za svaki od njih. Međutim, ne mogu odgovarati za, ne znam, zadnjih 30 godina. Ne mogu odgovarati za zadnjih 100 godina. Ne mogu odgovarati za to što je Republika Hrvatska na 63% kupovne moći Europske unije. Ne mogu odgovarati za to što je Hrvatska u percepciji korupcije među prvih pet najkorumpiranijih zemalja u Europi. Ne mogu odgovarati za to što je Hrvatska po svim pokazateljima u onome što valja zadnja u EU uniji, tuče se s Bugarima za 27. mjesto, a po svemu ovaj, što ne valja je prva i opet se tuče s Bugarima za prvo ili drugo mjesto. Dakle, u tom smislu, kad govorimo o ljubavi i pucanju, ja ću biti vrlo otvoren kao što i uvijek jesam i to vaši gledatelji posebice mladi moraju znati. Mi nismo dogovorili s Mostom, uh, i, i da, ajmo recimo bolje ovako, predsjednički izbori, parlamentarni izbori, lokalni izbori nemaju veze jedne s drugima. Dakle, bez obzira što sam ja na predsjedničkima napravio veliki rezultat od tih 465.000 glasova, ja sam na parlamentarnim dobio manje od pola. Jer jedna stvar je kad neko kaže, ma, baš me briga, jer predsjednik ti je u toj ulozi da čovjek može kazati, baš me briga, ja ću sad namjerno i kao hdz i kao SDP-ovac za onog mlad... frajera tamo. Jel? A, ali na parlamentarnim, e, to je sad već ko će biti u hrvatskim vodama, ko će biti u hrvatskim šumama, ko će biti na hrvatskoj radio televiziji i to im nije svejedno. jedno. Tako da u tom smislu, ovi lokalni, ako je ono bilo, baš me briga na nekakvoj razini, ovo je bilo na razini interesa, ovdje će biti brat na brata. Ne. Zašto? Zato što u lokalnim izborima mi imamo jedan vrlo čudan zakon kojim smo omogućili jednu hipertrofirajuću gomilu nepotrebnih kadrova u ovoj zemlji samo zbog toga da bi oni imali smisla. 555 lokalnih samouprava, 555 šefova, njihovih zamjenika po dva, tri službenih automobila, kartica, mobitela, tajnica. Birokracija To je, to je birokracija na entu. Znači, u tom smislu, široko odgovaram, pa što reče ona jedan zgodom u maksimum, vi to i sjecite malo, mi smo se, dakle, dogovorili lako kad su bili predsjednički, ali za parlamentarne izbore, ja se nisam dogovorio s Mostom zbog toga što su ljudi tražili, citiram, desetu, devetu, sedmu, drugu i izbornu listu za dijasporu u cijelosti. Znači 50% svega, ajmo reći. Skoro. to je više od 50% su tražili u osmu izbornoj jedinici prvo i treće mjesto. Dakle, evo, neka dođu, neka me demantiraju. I onda sam ja njih pitao, pa čekaj, vi imate neke zanimljive ljude tamo gore u Slavoni, ništa. Voda. Ja velim, pa zašto ne bi napravili neku mješovitu listu? ne desetu, devetu, sedmu, drugu, dijaspora i u osmoj, prvo i treće mjesto. Kome nije jasno, ponovit ću. De znači, to nije način za dogovor. To je isključivi ekskluzivni elitistički nastup. U ovim izborima sada za lokalnu samoupravu i za gradonačelnička, načelnička mjesta, nismo ni razgovarali. Mi smo saznali iz medija, kao i vi, da oni imaju kandidata. I kandidat je imenovan, bio vam je gost, on je drag dečko, super je dečko. Kad su me pitali šta ja mislim o tome, ja sam rekao, ja mislim da on ne može dobiti te izbore. Mislim da je bilo bolje da bude Nino Raspudić. Točka. Dakle, nisam niti kalkulirao, niti sam ovaj, špekulirao. Bio sam vrlo otvoren i jasan i bez obzira na to sam ovaj, inzistirao na tome da se naši ljudi na terenu dogovaraju. I dopustili smo kao stranka da se na terenu događa mimo činjenice da se nismo dogovorili na nacionalnoj razini, da se dogovaraju i imamo vrlo kvalitetne koalicije i imat ćemo vrlo uspješne rezultate tamo gdje smo se uspjeli dogovoriti na lokalnoj razini. E sad, pitanje zašto se nismo dogovorili ipak morate postaviti ovaj, ljudima iz Mosta i ljudima iz, iz suverenista. Ja Do, dovodit ću vam ili sigurno u kriva. naše podcaste. Privedite ih, da. Eh. I slobodno recite Miro je rekao ovako, pa nek me demantiraju. Zna <laughs> Može. možete, evo, dovedite njih. Oni sjede tu, i tu neki bude dvojica, ja ću biti sam. Okej, okay. u redu, to ćemo se onda još dogovoriti znači iza, potom me očekujemo ponovno i vas ovdje nakon izbora, jedanput može da se pojavite. Pa doći će gradonačelnik, nije problem. Oh, svakako može. <laughs> evo ovako, prije nego što skočimo na ove teme, baš to me zanima za mlade, što ćeš raditi u gradu Zagrebu, ovo je više pitanje za moju ovako dušu, evo ja kao trenutni student. Oprosti, samo da ti velim, znači, meni je silno žao što se mi nismo dogovorili. Ja sam i neki dan imao jedan razgovor gdje sam pružio ruku putem nekakvih naših zajedničkih prijatelja, ovaj, eh, ali nismo uspjeli, ne, nisu, odbili su ruku. Možda jednog dana. Da će Bog i Salki, da će, rekao je moj <laughs> Nego da se vratim... Neko ti da. kao student. E, da, kao student, da. Evo, sada... studiraš? Druga godina prava. Užas. Užas, ma katastrofa. <laughs> to, je težak, fakulte, to je težak eh, fakultet, to je. Čuj. Mora i to neko biti, tako? Mora, znam, e. da i baš sad ovako poteže si i po medijima ovo pitanje, zaista ovo veselo, zdravko, mamić, reformator, pravosuđa, pa ću to usput povezati i sa idejom vidim da su kandidati, pa nisu svi, ali evo mislim da si to ti spominjao, spominjao je Trosko Tomašević, priča se o tom novom izgradnji, novoj izgradnji stadiona Maksimir, zanima me evo čisto ako može jedna rečenica o mamiću i kakav će taj maksimir kako ćemo to realizirati da kao student prava ti znaš to vas vjerojatno uče vrlo rano ja, nisam, ja sam građevinu neku i ekonomiju tukao i nešto malo glazbe dakle presumpcija nevinosti je osnova cijele priče iako je kod nas sustav postavljen po, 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 po principu presumpcije krivnje dakle niti volim biti ono, na optuženičkoj klupi ne volim biti previše ni porota ne volim a pogotovo ne volim biti sudac <laughs> a, ono što je bitno za, za, za reći svima koji studiraju pravo, mislim da su do sada mogli shvatiti sljedeću stvar. Ako u Hrvatskoj želiš pravdu, onda je najbolje da ukrevljenika pošalješ u Njemačku i da mu se tamo sudi. Ili u to... ovome slučaju BiH malo a, a ako želiš nešto drugo, pusti ga da se tu odvija proces i ne boj se, on će završiti u Bosni i Hercegovini. u Bosni i Hercegovini je završilo jako puno ljudi koji su bili u Hrvatskoj osumnjičeni za određene stvari. Dakle, što se tiče Zdravka Mamića, ja sam ga, i to je zanimljivo, ja sam bio u nekakvoj emisiji Nove TV, pa su mi rekli, kao evo vaš prijatelj Zdravko Mamić, čovjek koga sam u životu vidio jednom. Doslovce jednom na nekakvom rođendanu. Mi nismo isti svijet i ne mogu govoriti o čovjeku koga ne poznam. Nema, u redu samo da. me zanimalo, bar znači, jedna rečenica, Međutim, pravi. osebujno je da, da ovaj, je Hrvatsko pravosuđe sve skupa napravilo tako, da su, eto, ovaj, i on i njegov brat, kao i mnogi drugi, eh, oni tvrde zbog nefunkcioniranja i lošeg ustroja eh, i nepravde završili u Bosni i Hercegovini. Ja bih rekao da je to vrlo indikativno, a i, i ne bi se dalje time bavio, ne, ne nemoj se ljutiti, zato što morao bi njega jako, jako, poznavati, da bi o tome mogao govoriti. A s druge pak strane, eh, kad kada je u pitanju Dinamo stadion, to je vrlo jednostavno odgovoriti. Dinama u stadion, kao i svaka druga stvar, je građevinski objekat, treba napraviti građevinsku dokumentaciju, nakon izradnje, izrade građevinske dokumentacije treba zatvoriti financijsku konstrukciju i izgraditi stadion. Uvjeren sam da se to može napraviti za tri do četiri godine. Uvjeren sam. Dakle, budem li ja gradonačelnik, jer budimo iskreni, nisam dovoljno bahat da govorim kad ja budem. Dakle, ljudi će o tome odlučiti. Kao što sam sve u životu, gledaj, ja, kažu meni, ti si, ti, ti si, izgubio predsjedničke izbore. Pa nisam ja odlučivao ću li ja biti predsjednik ili ne. Odlučivali su ljudi. Ja sam odlučio da ću se kandidirati. Ja sam to napravio. Ja sam odlučio da ću snimiti album Svetinja, ja sam ga napravio. Ja sam odlučio da ću snimiti album Milo moje, ja sam ga napravio. Dakle, ja sam odlučio da ću danas doći ovdje, svemu u natoč, ja sam došao tu. Odlučio sam napraviti kuću u Zagrebu, ja sam je napravio. Dakle, evo svečano pred svim vama mladima i svima, kažem, onoga trenutka kad ja postanem gradonačelnik, vrlo jednostavno, stadion će biti izgrađen u roku od 3 do 4 godine, jer je to moguće. Ako smo napravili onog mastodonta od žičare, koja nam uistinu baš nije toliko potrebna, stadion je najmanji problem. E, jedva se čekam onda vratiti na sjever Maksimira novo uređenoga. Baš me zanima kako će to izgledati. Biće jako lijepo. Jedva, jedva a, čekam. Ali nećeš smijeti stajati na sjedalici tamo. A, neće? E, dobro, okay. Ne mi skakati. To ćemo pričekati deset godina kad malo orone pa ćemo onda, eto. <laughs> da, da. da. <laughs> Evo, da krenemo mi na mlade. Zanima me ovako, mislim, naše društvo općenito prožuje, to je užasnom apatijom, apolitičnošću. Ljude više politika ne zanima užasno mali broj ljudi izlazi na izbore, koliko se sjećam sad na parlamentarne, nešto malo više. Je li, je li 50% uopće izišlo? Nije. Tu je neće, 49, devet tako nešto. 46, nešta? da. Eto, još gore. Mislim, mene to malo iskreno zabrinjava, ali... Dobro, Bože moj, ja Lidi sam Vidim ja... Vidim, sam došao da ste nešto zabrinut, nisam znao. <laughs> to, je, to je ovo pitanje, tako je. I sam me zanima, najveću abstinenciju zapravo davaju mladi birači. Da. Dakle, ljudi od 18 do 30 godina, nemoj se uvrijediti, imaš više, ali... Bože moj, Zanima me što ti nudiš tim ljudima da oni 16.5. u Zagrebu iziđu za okružu tebe, za okružu domovinski pokret. Što bi ti njima, ono, zašto da tebi daju glas? Ja mislim da bi to, na to bi pitanje najbolje odgovorila moja djeca. Evo sad, znači, bez obzira što se čovjek priprema uvijek za svako gostovanje, jer je svako bitno, i razmišlja o odgovorima, kad je u pitanju odnos prema radu, Niko se još nije sjetio razgovarati s mojim radnicima. Oni bi dali vjerojatno najbolji mogući odgovor kakav sam ja to čovjek kad je u pitanju rad i odnos prema radu i radnicima. Kada je u pitanju odnos prema mladima, opet vjerujem najbolje pitati moju djecu. Ja imam sina od 25 godina i imam kći od 29 godina. Znači oni su uglavnom stariji od svih vas ovdje nazočnih. E, ono što je bitno za reći je da najpoštenije gledaju. Gledano, naši mladi u zadnje vrijeme glasuju, ali glasuju nogama. Oni ne glasuju olovkom i rukom, nego gledaju svaku priliku i onda put pod noge i odu negdje izvan ove zemlje. E, to je jako žalostno, naši su demografski pokazatelji katastrofalni, to nije dobro. Druga stvar koja nije dobra, mladi ljudi i svi drugi ljudi moraju shvatiti da nema drugog načina ostvarivanja zajedničkog cilja osim zajedništva. Hoćemo li mi to nazvati politikom, udrugom, brigom za nešto, Sasvim svejedno, ali u osnovi to je politika. Vi sad ovdje, ovo što radite, vi ste se morali organizirati. Ne ide drugačije. Neko mora reći, znaš, ono, Šimun će voditi, Magdalena će gledati gdje je ono, se parkiramo. Neko mora, ne znam, Petar će snimati, Borna će ovo, onaj će ono. Dakle, morate se dogovoriti. Tako je i u politici. Moja kuća je moja kuća, tvoja kuća je tvoja kuća, ali nogostup između tvoje i moje kuće, to je zajednička stvar. E sad, ako krenemo od tog nogostupa, od ulične rasvjete, od Jendeka, od kanala, ne znam nego od škole, vrtića pa dok dođemo do stadiona i nekih drugih kapitalnih objekata, to je politika. Jedan od najvećih kapitalnih objekata koji je građen u Nuevaru je recimo bila Treća vodovodna Cijev, oni su skužili tamo negdje, počeli, rađeni su te cijevi u tri faze, jer se voda, voda nalazi 100 km daleko. Pa su napravili jednu cijev početkom 20. stoljeća, pa drugu cijev sredinom, i onda su rekli, čuj, neće biti dosta. Eksponencijalna funkcija govori da rastemo. Idemo napraviti treću cijev. I onda su krenuli u taj najveći projekt 70. godine. Mislim da su ove godine to negdje, prošle godine su završili to. To je najskuplja moguća stvar. Ljudi su imali ono, djed, čača, pa ja, svi smo radili na tom projektu. Dakle, nema drugog, ja bih volio da ja sad vama vam mogu reći, ljudi, naj, ne, najbolja stvar je da vi sad krenete sajiti Rajčicu i bit će super. Ali ne, mora biti politika. I morate se uključiti. I jedino kad mene neko pita šta ja mogu napraviti za te mlade, mogu vam otvoriti vrata. Mogu vam dati srce svoje. Mogu poginuti za vas. Mogu vam se staviti na čelo ili na zaculje. Sasvim sve jedno. Ali ne iz interesa da vas izmanipuliram. Morate vidjeti ko, ko, je ta osoba koja govori ajte mladi. Jer ja govorim ajte mladi zbog toga da ne bi imao ove stare prdonje koji su se kompromitirali, pa da me ne ulove, pa da ih moram mijenjati. Danas sutra ko Plenković ima postotak šuta preko 50%. Po 30 <laughs> ministara, je do 15, 16... E, sad će možda još jedan letića. Ma neće jedan, letit će ih i više. Letit će ih i više. Znači, jedino što mogu reći, ne znam što treba, evo recite, ne znam. Znači, ono što vama nedostaje je definitivno iskustvo, ali kako ćete ga steći ako vam neko ne da ni prvu šansu? Dakle, ono što se treba dogoditi, neko vam mora dati prvu šansu. Mora grad Zagreb možda biti taj koji će kazati, ne znam, dođete raditi kod mene, evo ja ću vam dati tu, nul, tu to nulto iskustvo. Jer ima prostora. Ima, grad Zagreb ima, nemojte se zavaravati sa holdingom 2 milijarde eura godišnje, dakle 15, 16, 17 milijuna kuna, koji se troše, kako se troše, ne znam, na stupčiće, one ležeće policajce koji izgledaju kao omanje brdo, nakrivo postavljene zastave. Mislim, to je ono što se događa. Bitna stvar koja mene razlikuje od drugih je da sam ja takav kakav jesam, da imam tu nekakvu svoju prošlost koja me čini koliko toliko zanimljivom, pa jedan pjevač nešto priča, <laughs> znaš? Ovaj, ali mene razlikuje od toga što ja nisam, pojedinac koji lupa šakom po stolu. Ovdje je dvoje mojih suradnika, pa ih pitate. Dakle, ja stvaram timove. To je to. I u svakom tom timu ima, evo, moja Nikolina ima 25 godina. Znači, i, i do prije par mjeseci nisam znao da postoji. Moj glavni tajnik je došao biti meni čuvar. Dođite sa mnom, pa ćemo to napraviti. Jedino tako. To vam mogu dati. I hoće biti lako. Neće. Hoćete biti zadovoljni. Ako želite danas doći u Domovinski pokret i sutra biti direktor svemira, kriva adresa. Ali ako želite doći u Domovinski pokret danas i ne znam, idemo skuvaćemo ćemo kavu, zalijepit ćemo neki plakat, pričat ćemo, otićemo na ručak, razgovarat ćemo, otvarat ćemo mogućnosti, pričat ćemo o nekim projektima, to da. Pa ćemo to napraviti kroz godinu, dvije, tri Domovinski pokret i ono što sam ja zamislio, to nije prolazna priča. I mene najviše veseli kad Plenković kad se razuti, onda govori kako ja nikad neću doći na vlast. Pa ja nisam ovdje napraviti da dođem na vlast. Ali ne može mi ovo, niti bilo ko drugi govori da neću. Kako to znaš? Ili ćeš me ubiti ili ćeš me prevarit na izborima. Nemoj tako, stari. Dakle, da, ja vjerujem u mlade i to je ono što mene razlikuje od drugih. To kod mene nije floskuletina. Zato što imam i svoje dvoje mladih. Ja želim da moja djeca ostanu ovdje. Ja želim da vi ostanete ovdje. Ja se radujem. Meni je barem 50 ljudi reklo da nas ne trebam dolaziti ovdje. E, nije to neka Meni je vaš doseg od pet pregleda važniji od dosega, ne znam, nekog proračunatog medija koji će to napraviti iz nekog interesa i pritom će biti neki voditelj koji će gledati kako da me zafrkne. Može probati, ali neće. Samo ću se nadovezati ono kada si govorio za pločnik, da, politika bi trebala biti za opće dobro i to po definiciji bolio, svoje. Po definiciji, ali po ovome što se događa naravno nije i evo bih volio reći ovim svojim kolegama koji tu sjede da mi mladi ćemo zaista probati to napraviti pa evo živi bili pa vidjeli što će se dogoditi. Imate moju podršku. Evo, Miro, hvala sad za ovih par pitanja što su tu bili naravno prije ovoga. E, ti si, a ovo što sam te naveo u početku, stvarno si osoba zavidne karijere. Pjevač i sad govorimo o e... pozitivnom, jer nećemo sada o negativnom. Uspješan si vlasnik vlastite firme, bio si direktor Croatia rekordca. Koliko znam, kada si otvorio vinariju relativno nedavno, to je bilo možda dvije tisuće petnaest i šesnaest dobili ste odmah nekakvu nagradu. Je. Evo zanima me ovako. Kao čovjek koji je došao iz slavonije, evo i pola moje obitelji slavonije tako da sam nije gore provodio, kao neko tko je došao do Zgor, koji vjerojatno nije imao ništa previše. Kako si napravio sve ovo dokle si danas došao? Zašto si zapravo to sve radio? I poruka zapravo tva mladima, je li se isplati to? Znači, je li se isplati u Hrvatskoj ostati, raditi, biti vrijedan ili jednostavno trbuhom za kruhom, ko što nas politika, nažalost, jera. Da, jedno zadnje pjesama koje sam napravio zove se Vrijedilo je. A moja biografija koju sam napisao na nagovor se zove Stoput bih isto ponovo. Nije mene život mazio. I stoput isto proći, proći da ti umre Čača 49 godina, nije svejedno jedno. Proći to da nemaš svom djetu da šta za jest, nije sve jedno. Proći sve ono što smo mi prolazili kao obitelj i ne kukam. Nisam od onih ljudi, je, znaš kad sam ja, tvoji godin. Ali bi, bi, ja sam imao jedno... jedno prekrasno djetinstvo, mene su odgali moja majka i odgali su me neki Isusovci u jednoj crkvi u Višnjevcu, koji su ono došli tamo, moja obitelj je jedna od starosjedilačkih obitelji u Višnjecu koje je mlado naselje. I u tom smislu ja sam sve napravio samo iz tri razloga. Imao sam dobar odgoj. Dobar odgoj te moje majke koja je bila čerka Marka Gabelice, takozvanog Marka Ikičina ili Tatara, čovjeka koji je živio jednom malom zaseoku u Imotskoj krajini. Pff, on je bio vrlo pismen, on je za ono vrijeme završio nekih, šta znam, malu maturu i tako. Nema ugovora kojeg mog djed nije sastavio i jako me volio. On imao jako puno kćeri, nažalost samo tri su preživjeli, jedna od njih je moja majka. Znači, uz njih dvoje odgajali su me Isusovci. E, pater Ante Vukoja pokojni, pater Petar Mić, pater Stanko Haramija. Dakle, to su, ja sam ko mali išao na te duhovne vježbe. <kluh> Moj šerif je bio pater Mario Štajner. To je jedna stvar. S druge pak strane, mislim da um, sam prosječan u svemu i jako sam puno morao raditi da bi se dokazao u nekim stvarima. E, I u tom smislu, to je, to je naravno puno ti je lakše kad si genije. Ali kad si prosječan, kad meni kažu da sam pjevač, mene to je smiješno bude, jer ja u stvari pjevač nisam. Ja sam postao pjevač kad se počeo baviti politikom. Do tada su mi svi govorili da jako loše pjevam. A kad sam se počeo baviti politikom, onda su mi rekli, joj, pjevač, nemoj ti. Onda sam shvatio da sam se trebao baviti možda politikom i ranije, jer bi prije postao pjevač. Jer da bi bio pjevač pravi, veliki, onda moraš imati puno veći raspad nego što ja imam. Moraš imati puno bolju impostaciju, moraš imati puno bolju interpretaciju. Ja sam pjevač, sjecajem okolnosti. Ja sam prije svega autor i Bog mi je dao tu nekakvu mogućnost i talent da mogu prepoznati neke sitnice kod ljudi u životima pa onda to pretočimo u neke pjesme i ne mogu ti odgovoriti na pitanje zašto je to toliko uspješno? Možda baš zato što nije nešto naročito, nisam ja ni Mozart, ni oliver pokojni. Ali si sretan sa time što sam. Ali vjerujem u to što radim i puno sam radio u životu zato što sam bježao od siromaštva. Ja se nikada, ja, ja sam se jako bojao vratiti tamo od kud sam otišao. Znači, otići e, ponovo na tu razinu bi za mene bilo poražavajuće, prije svega zbog moje djece. Tako da, moja karijera se svela na to da sam ja puno radio iz opreza, sam jako puno investirao. E, nešto sam i naučio među vremenu, naravno. Nešto imam malo imotskog talenta ovaj, u tome svemu, da, da sam onako narodski, recimo to tako, spretan. E, I onda sam ja, kad sam zaradio prve neke novce u glazbi, pa onda je bilo šanse, šta, mogao sam to popit, prokockat ili već ne znam šta, e, Mogao sam si kupiti jahtu, kao neke moje kolege, i vozit se brodom, ali nisam ja to napravio, ja sam investirao. To mi se jako zamjera, meni se jako zamjera što sam investirao i u Kroaciju Rekords i u kataloge koje kakve i u građevinarstvo i u IT industriju. Uh, jesam investirao jesam, negdje sam jedan posto negdje tri negdje pet napravio sam nekoliko svojih firmi i hvala Bogu negdje je to bilo dobro ne ide kao u vinarstvu <laughs> nije baš dobro ali kad se čovjek želi baviti vinogradarstvom i vinarstvom onda je tu osnovna teza sljedeća kako, kako napraviti milijunaša tako da uzmeš milijardere i nagovoriš ga da kupi vinograd. I da počne praviti vino. Jer, nažalost, taj dio posla je kod nas posebice s ovom koronom. A ja se bavim s dva posla koje je korona jako pogodila. Dakle, zabavna industrija doživljaja ili zabavna glazba. I, I s druge strane, proizvodnja vina i ono sve što ide uz to. E, moram te prekinuti malo, sada si spomenuo Očel glazbu. Otišao sam daleko. Da. <laughs> ne, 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 nema Nekad veze. mislim da si moram nabaviti mačku. Jer se mačka uvijek vrati kući. Ja kad krenem pričati, ja se izgubim. Ne, ovo jedno malo ovako kratko pitanje. Da, sad mi je baš palo na pamet. Sad si mi spomenuo glazbu da je to korona naravno poremetila. E, koliko se ja sjećam... Ona je izvođački ti si... dio. Da, izvođački dio. Tako je, tako je. Koliko ja znam, ti si pjevao pred... 10, 20, 30 tisuća ljudi, a evo ti sada... Pa jesam sad. i pred 50. A <laughs> uf, <je> pred 50. <laughs> Mislim, nema veze, ali... Ne, nema veze, <laughs> Kad smo već kod toga. <laughs> ne. <laughs> e, nekako mi se stvarno čini, Ha, malo tužno mogu reći, sada tu u Saboru ispred 50 ljudi, ono, pa kakav ima, ima, osjećaj sad takav? Ima i gore, <laughs> ima i gore. Imaš recimo, znači, ja dođem na neki trg koji sam, znači, ono, napunio do vrha. Šta znam, dođem u slavonskom brodu, sam onaj trg, ja mislim, jedno 10-15 puta napunio sa više Tisuća ljudi i sad prolaziš i onda držiš govor za, za sedam ljudi i govoriš ja ću nešto, a još neko viće pored sa, pa prolazi sa strane i znači e, popušiš koru. <laughs> Tako da, to su, ovaj, eh, eh, politika je kod nas eh, kao i u cijelom svijetu izgubila taj svoj nekakav smisao iz brige za javno dobro postala je briga za osobno dobro i ti gologuzani koji ulaze u politiku kako ih ja volim zvati, eh, su, eh, ono, dali su nam jako loš glas jako loš glas i uh, sad kad se ti baviš politikom, ti si a priori uh, nešto loše. I ja ne zamjeram ljudima što tako misle. Ljudi misle, znaš, ono, i to pokušavaju prekazati moji politički protivnici, svi, da sam ja sad ušao u politiku, da bi se ja dobro na krko toga svega, znaš. Onda doće vama tu u goste Filipović, on je recimo izjavio da sam ja napravio kuć jednu, sam napravio jaku ovaj 5 milijuna eura, zato što sam imao kućicu na adventu i zato što sam, šta sam još kućica na adventu šta šta još rekao? D nije bitno, uglavnom, pazi, stari, ja sam napravio kuću 2003. a kućicu na adventu sam imao 2019. Je li bar Pri... bila dobra ta na adventu? A čekaj da ti kažem. Znači kućica na adventu je bilo ovako, imaš grad Zagreb koji ima prostor i spličani od 15 kućica zarade više nego zagrebčani od 200. Zašto? Jer zagrebčani, zagrebačka vlast je dopustila da bude posrednik. I oni posredniku prodaju ovu čašu za 5 kuna, jel? a onda on svu vodu iznutra proda po kapljici za 1000 kuna. Znači oni su dali to za smješne neke novce, a frajer nama dilo za 100 tisuća kuna po kućici. Meni i još 240 ljudi koji su na to pristali. Ja sam pristao da promoviram svoje vino i hvala Bogu imam dovoljno novaca da to mogu sebi priuštiti. I tamo u toj skupštini taj isti Filipović diže ruku u zrak za to. I on meni prigovara, e, ti si? Ej, momčino, ide napravi tvornicu cijepiva za ortopedska <laughs> pomagala, mislim, nevjerojatno. Da, evo, nadam se stvarno da ćeš se onda držati u politici jedne naše Dubrovačke izreke obliti privatorum publika kurate da zaboravi na privatno, misli na javno. Da, ima još jedno Dubrovačke, sasvaki, je lijepo. Sa nikim iskreno, tako je? <laughs> Evo, zanima me ovako, sada zasjedneš u gradonačelničku fotelju. <laughs> Gradonačelnička fotelja je ulica. Ako je, je pravi gradonačelnik, on i nema ured. Nema ured gradonačelnika? Ma mislim, Ma mislim. <laughs> Šta će ti ured? Zanima me, koja će ti biti politika, ajmo je nazvati socijalna politika, za, ajmo reći, mlade roditelje, primjer, dvoje studenta, 25-26 godina, dobiju diplomu, kupe svoj prvi stan, čekaju možda jedno, možda dvoje djece, hoće li biti kakve novčane pomoći ili za Ili Kupe nešta? diplomu, dobije stan. Eto može i to, može i to. <laughs> A većina ljudi živi upravo kako si i to rekao. Znači da, muče se, muče se do te diplome, do, dođu. Obrazovanje u Hrvatskoj je postavljeno vrlo nakrivo. Nakrivo je postavljeno zbog toga što profesori sebe smatraju preprekom i smatraju da su jako uspješni ako njega, njega ne može niko proći. U normalnom svijetu profesor, profesor bi trebao biti poražen u trenutku ako student nešto ne može proći. To je poraz učitelja. Ja se slučajno isto malo bavim time, pa znam. Dakle, ti moraš učiniti sve što možeš da učenik nauči, da student nauči i da prođe taj ispit. Ne da mu budeš prepreka, nego da mu budeš pomoć. Dakle, ajde završi to dijete nekakav fakultet i zaljubi se. I hoće imati i obitelj, i hoće imati i dijete, ali kućeš ti sada, ne možeš se nigdje zaposliti, jer gdje god dođeš tražiti da imaš nekakvo iskustvo. Kako ćeš ga imati kad se školovao? To se, znači, uvijek uči u ekonomiji kao primjer. Ako neko nakon završene sada, evo tu je rekao jedan mladić da maturira, dakle sad, zamislite da ti sad odeš kako je bilo ono ime? Marko. Marko. Sad Marko završi, maturira i Marko ode raditi jel? A ti, Šimune si otišao, recimo maturirao i otišao si na pravni fakultet. I sad, tih pet godina koje ćeš ti potrošiti po Bolonji da, da bi završio pravni fakultet, Marko će raditi. Sve to skupa što je on zaradio, ti si de facto izgubio, jer si još investirao u svoje obrazovanje. Međutim, ta priča oko tog oportunitetnog troška je nešto što bi se trebalo onda poravnati temeljem činjenice da ćeš ti biti visoko obrazovana osoba koja će imati, ne znam, možda i duplo veću plaću nego Marko danas sutra, pa će se to iznivelirati. Ali generalno gledano, i jedan i drugi imate problem, on ga ima s 19 godina, ti ćeš ga imati sa 23-4. I hoćete zasnovati svoju obitelj, ne možete dobiti to radno iskustvo, ne možete, zasnovati, ne možete imati djecu, ne možete dobiti kredit, niste, niste bonitetni. Ne, bonitet vam je loš. Znači, tu se treba pojaviti ta politika koja bi trebala kazati, aha, nama je staro i da Marko, i da Šimun, i da svi drugi realiziraju sebe, da budu sretni, da žele ostati ovdje, da zasnuju obitelj. Znači, vama moramo pomoći. Zato vidite van. Kako to vani rade? Pa tako što vas automatski čim dođete vežu na sebe. Daju vam kredit na 30 godina. I ti misliš 30 godina stari, 2%, super, jel da? Kad završiš to sve skupa, imat ćeš 54 godine. u međuvremenu ćeš uzeti jedan leasing za auto, pa drugi leasing za auto, pa će žena htjeti malo nešto da sidi na more, pa ovo, ono. Ti ćeš postati u stvari financijski ovisan od njima i tvoje najveće bogatstvo će Šimune postati što u zapadnom svijetu. Dakle, to je ono što naši ne razumiju. A to se uči na prvom satu prodavanja osiguranja u Americi. Dakle, gospodine Šimune, šta je vaše najveće bogatstvo? Iskreno, stvarno, ne znam ako to sve završim. Ne, ne, evo ja vas pitam, znači, šta, kako, oni, kako oni funkcioniraju? Znači, kad bi vas sad neko pitao, ja tebe pitam. Moje najveće bogatstvo je moja obitelj. Tvoje obitelj. Pa će neko drugi reći, moj čamac, neko gitara, meni moja drugvarica, žena. Ne, oni ti kažu ovako, tvoje najveće bogatstvo je tvoja sposobnost da radiš. Dakle, dok god možeš raditi, dok moš, god možeš servisirati sve te silne obveze, ti si mašala i super. I to je ono što treba ljudima omogućiti. Treba im omogućiti, dakle, nultu stopu poreza ili nešto vrlo malo, stimulacije, oslobađanje od različitih stvari, male kamate. Zašto? Pa zato da ljude privoliš, da on uzme na sebe i vjerujući da će imati sposobnost za rad, da u sljedećih 30 godina gradi sebe, da gradi svoju obitelj, da pomaže svojoj djeci i na taj način gradi društvo. Mi to nemamo. I to naši političari ne mogu shvatiti. Znači, možemo očekivati u Zagrebu tako nekakve novčane pomoći, možda malo niži porez, upravo za takve ljude. Miroslav nikada nije bacio lovu bez veze. Dakle, sad govorimo o sebi u trećem licu. Da, mogu svi očekivati situaciju da će im biti otvorena mogućnost da pod vrlo povoljnim uvjetima zaposle se, dignu kredit, ne znam, ozasnuju obitelj, idu dalje. Ali dijeliti novce kapom i šakom, to, to može samo neko tko je neodgovoran. Ta vrsta socijalne politike, to, to naravno da mora postojati. Postoji jedan dio ljudi koji ne može sebi preskrbiti život, ali svako drugi mora biti dovedeno... Ja, da bi mene neko pitao kako bi se obnavljao grad Zagreb nakon potresa, tako što bi svima grad Zagreb, započe, koji to može, država koja to može, omogućila da se istog trenutka kreditno opterete zaduže, olakšala im izdavanje svih mogućih dokumenata i zaustavila teror ljudi koji se bave zaštitom kulture i spomenika. Dakle, to je vrlo jednostavno. Ne, ne, mi ćemo vam osigurati 80%. Pa ako ne bi zato to digao ruku? Ja sam prvi digao ruku. I što se dogodilo godinu dana? Ništa. Ništa. Što će se dogoditi u sljedećih godinu dana? Isto tako ništa. Ovi onda ko dobije. Ma vjerujte mi, znači nemoguće je. To je nemo... 30 tisuća objekata i dati 80% novaca. Pa ako država ima tih novaca, pa što ne obnovi za početak sabor? Znači, ti moraš imati zakon da bi, da bi ti država dala kao privatnoj osobi. Treba zakon, ali da bi ti država popravila nešto što je vlasnica, ona... Jel ti kažeš da završim, ali? Skrati ga. Znači, to država može napraviti. To je sve demagogija. Dođe, frajer i sad kaže, sad će sve pionzeneri, umirovljenici bake i djedovi, dojeti po pa tišću kuna. Prvo, od kuti i zašto? I zašto baš sad? Ne, to nije predizborno, pa što nisi dao prije godinu dana. Hajde, budi frajer i šuti o tome do prvog sedmog. Znači, čista demagogija i naši ljudi to sve skupa, eto, svaki puta uredno prožvaču i opet će, naravno, biti izborni pobjednik HDZ, pa onda bolje nismo ni zaslužili. Da. Evo, zanimam isto tako, Znači, možemo očekivati te neke pomoći za mlade, što ste sve rekli, a što se tiče... Ne ovako... neke pomoći, nego vrlo precizno izražene konkretne programe da se ljudima ovaj, omogući da ako žele formirati obitelj, ako žele raditi, da im se to omogući. A što se, na primjer, tiče ovako nekih sportsko-rekreacijskih stvari koje bi smo mogli očekivati, možda uređenje određenih, ne znam, staza biciklističkih, vidim da je to polagano u Zagrebu, isto opada ove dvije godine što sam ja tu možda kakve nekakve centre za mlade otvaranje, nešto u tome stilu? Ma naravno, gledajte, grad Zagreb ima, dakle, 17 gradskih četvrti, ima 218 mjesnih odbora i ja sam gotovo sve to obišao. U krajnjoj liniji živim u Zagrebu više od četvrt stoljeća i jasno je ko dan, dakle, ne trebaš biti prepametan, da u gradu Zagrebu nedostaje takvih sadržaja. Nedostaje ih iz jednostavnog razloga što um, grad Zagreb se širi i grad Zagreb bi trebao imati puno kvalitetnije razrađenu politiku kad je u pitanju taj rast. Matematičari uvijek govore da se to može čak izračunati kad uzmeš eksponencijalnu funkciju rasta, pa onda vidiš ako nešto stabilno raste 3,5% godišnje, onda to znači da će se za nekih 20 godina uduplat, što znači da će ti trebati duplo više svega, i komunalne infrastrukture, i škola, i vrtića, i bolnice i tako dalje. Dakle, u gradu Zagrebu ti, u stvari, ne znaš od kud bi trebalo početi. Ali, svaki korak, svaki put i od bezbroj milja počinje prvim korakom, tako da i ovdje treba krenuti e, ozbiljno raditi i treba, u stvari, možda pot, propuhati te kanale od mjesnih odbora preko gradskih četvrti do skupštine i gradonačelnika. Meni se ponekad čini, u stvari, da se politika svodi na to da u tom razdoblju, kad je predizborni dio, Onda evo, evo, ja sam došao i tu, i di god treba, i sve, i sve. Naravno, 150 igrališta, 240 lopti, 3 milijuna. Mislim da treba stalno komunicirati. Ja, ako, kad ja budem gradonačelnik, dakle, ja bih morao onda barim jedan put u šest mjeseci doći kod vas. Ako ja zato ne budem imao vremena i ako ja promijenim svoj telefonski broj ne dođem, ja sam lažo i prevarant. Evo ćemo zapamtiti ovo ovaj Ne, ne, ne ja to izgovaram, nema zapamti, zapamtit će stroj, još gore. Ali znači <laughs> gra, Gradu Zagrebu to treba. Dakle, Gradu Zagrebu treba i taj stadion za profesionalni nogomet, treba, zaslužili smo, zaslužila reprezentacija, ljudi koji se bave to na toj razini, ali on mora biti komercijalan. Dakle moramo razdijeliti taj komercijalni, profesionalni sport od ovoga materskog rekreativnog u tom amaterskom rekreativnom, ja živim gore u posljemenu, eh, odnosno u Gračanima, čuj, e, svaki puta kad izlazim iz garaže, to je rizik. Dakle, sad bacam loptu da. na nešto drugo, a da ne govorim da sad nešto tamo kod, kunel, kod tunela se gradi, ovaj, pored Žičare, od 700 milijuna kuna se gradi jedno igralište od, od par desetaka tisuća kuna. E, bitno je odrediti u životu prioritete. Ja nisam nikada funkcionirao, to smo već razgovarali na način kad sam zaradio prve nekakve velike novce da sam mošao i kupio Mercedes. Ne, prvo sam išao investirati i išao sam graditi nekakvu drugu priču da onda kad sam uzeo taj auto svoj, on mi ne predstavlja opterećenje. Tako da i u ovom smislu treba napraviti puno toga, može se napraviti puno toga, ali moramo biti pametni i komunicirati, moramo vidjeti što točno svakom mjestnom odboru treba. Pa onda ono što je prioritet napraviti, ima još dijelova grada u kojima nema vode i kanalizacije. Dobro, znači, prvo to vidjet ćemo nekakve promjene, ne samo godinu dana prije izbora, nego može se očekivati kontinuirano nekakvo praćenje, gledanje i rješanje takve situacije. Pa jedino tako, ja ne živim od danas do sutra i ne živim na način... Dakle, ova cijela priča oko uh, uh, gradonačelničke utrke je pitanje uh, osobnosti. Pitanje gospodarenja. Ja sam spreman sa svakih od tih ljudi sjest i svima zajedno, bit ću i ti sučeljavanja, idemo razgovarati. Za razliku od njih, ja mogu dovesti, to, to ovakav svežan, ja to čuvam vrlo pedantno, ne znam, komunalnih naknada koje sam platio. Da im kako ste platili vi, kako ste platili vi, kako ste platili vi. Dakle, bitan, bitan element u cijeloj priči je, bitan element je, dakle, izvrsnost i uspješnost do sada. Ili možeš pokazati da si nešto napravio ili ne možeš. Ja mogu. Odlično. Dobro. E, pošto smo mi, naravno, udruga Mladi za domovinu, budući moguće političari, uspješni ljudi, ja se nadam, mene ovako zanima na ovim lokalnim izborima, jeste li vi kao domovinski pokret u ikakve možda vaše općine ili možda na nekakva mjesta kandidirali upravo takve ljude, ajmo reći 18 do 30 godina, možda studente, učenike, jeste li njima dali priliku? Jesmo, jesmo, naravno da jesmo, ali moram priznati da se nerado angažiraju. Dakle, moraš ih svjećom tražiti. Jedan od osnovnih razloga zašto sam ja došao danas ovdje je možda će nakon toga što ovo neko odgleda se neko javiti. Međutim, postoji uvijek, vi imate udrugu, pa i u toj udruzi imate određeni način kako je to strukturirano i kako funkcionira. Tako funkcionira i politička stranka. Dakle, ne možeš doći danas i kada e, ja bi se javio. Dakle, postoji kontinuitet djelovanja i postoji na neki način jedan period u kojemu mi moramo jedne druge bolje upoznati. Najgora stvar koju čovjek može napraviti je da sad pravi neku listu i sad samo zato što je neko, ne znam, mlad ili star ili žensko ili muško ili ovo ili ono, staviš ga na tu listu. A ako ga ne poznaješ, stvorio si potencijalni problem. Treba biti odgovoran. Dakle, da, ja pozivam sve, neka dođu, pa ćemo porazgovarati, pa imamo još uvijek dovoljno vremena da možda i proširimo te liste. Za sada smo se trudili da od onoga što nam se ponudilo, od onoga što se prijavilo, stvorimo najkvalitetniju moguću listu u kojoj su zastupljeni u istinu svi. Evo, super znači, ima i studenata, ima svega, dali ste im šancu. To. Ma naravno da jesmo. Gledajte, da sam ja zadovoljan s tim kako funkcionira politika, ne bi mi danas vodili ovaj razgovor, nego bi pričali, svirali, i... <laughs> E ovako, mi se polagano bližimo kraju i imam ovako jedno pitanje, možda je malo škakljivo, ali ga moram postaviti. Znači, režija mi je bila, rekla da su nama postavili, ajmo reći, 300 tijek, se skupa ovako pitanja putem Instagrama, Facebooka. Jedno pitanje se ponovilo otprilike 70 puta. Dobro. To je bilo da mi objasnite jednu izjavu koju, ste, koju si dao, opet sam mm -hmm. se na vi prebacio, prije jedno otprilike 15 godina, može se naći i na YouTubeu i dalje, đe Miroslav Škoro kaže domoljublje floskula. Da, kada se promatra sa strane, ne prije 15 godina i dan danas, mnogima je domoljublje floskula, maska. Dakle, domoljublje se živi, nije domoljublje, to domoljublje. Znači, desna, desna ruka na srcu, a lijeva u tuđem džepu. Dakle, domoljublje, kako ga ja doživljavam, nema veze s onim što nam prodaju oni koji se izdaju za najveće domoljublje. I kad oni to izgovaraju, iz njihovih usta je to obična floskuletna. Dakle, ne mislim ja da je domoljublje floskula. Da pače, ne znam, me su vas pitali, ja sam puno puta izjavio neke druge stvari kad su me optuživali i za nacionalizam, kad su me optuživali za puno osjetljivije izraze, ja nemam s tim problema. Ali ne volim kad se neko krije iza domoljublja. Meni se to često prigovara. Kao ja sam proračunat, pa onda ja napišem pjesmu sudemi jer znam da će mi to donijeti posao. Onoga trenutka kada sam ja napisao pjesmu sudemi, ja sam izgubio barem 50% posto mogućnosti da nastupam na puno mjesta puno puta su mi rekli da ono nema više rate završio jel a naši pametnjakovići su prodali banke nijedna banka mene neće pozvati da ja negdje sviram neki njihov događaj. Zašto? Pa zato što će doći i gosti iz ove države, iz one, iz Pa malo nezgoda, nemojte, gospoš to znate. Dakle, ja sam domoljub iz interesa jer sam napisao sude mi što me ograničilo u stvari. Ne, ja sam čovjek sa stavom i za mene domoljub je domoljublje to. Ja živim svoj stav i ne dam da se po tome tako pljuje. A ovi što to rade kako rade, pa eto, ja vjerujem da 70% od tih koji postavljaju takva pitanja su u stvari ti frajeri i ovaj likovi koji to domoljublje tako koriste. Ja ga živim, ja u to vjerujem i ne dam da ga se koristi kao floskulu. A mnogima je ništa drugo nego floskula. Pošteno, evo sad maloprije si spomenuo tako sudem i te svoje pjesme. Čini mi se da si se so tako jedanput put izjavio da ako neko želi znati ko si, što si, da pogleda tvoje pjesme. Znači da je to nešto što tebe predstavlja. Uh -huh. Ajde malo mi priča o tome. Ništa predugo, ne mora ono ti si svoje pjesme. Pa vidi, gledaj, kako zaino. bi ti neko... <laughs> Pa normalno da jesam. Znači, uh, ja sam čovjek koji je dovoljno sad naučio da mogu napisati pjesmu kad treba. Ne znam, dođe neko pa mi hoće uh, dati neki honorar da napišem pjesmu za neki film. Za neku TV seriju. Dakle, ja nisam lik koji je onda, ne znam, vozio se negdje ili sam šetao ili sam vidio nju u daljini kako kopa u bašći pa sam onda, ne znam, napisao pjesmu, nego sam dobio scenarij. I onda sam napravio pjesmu. To je onaj dio gdje ja pokazujem da ja imam dovoljno sposobnosti da mogu nešto napraviti po narudžbi. Ali taj dio po narudžbi se zna što je. Međutim, ovaj drugi dio, mene niko nije tjerao da pišem pjesmu Nedreti mirovnicu. Tu se vidi što ja osjećam i što je mene mučilo dok sam ja živio u inozemstvu. Da pače, mene niko nije tjerao da napišem pjesmu Mata. Moji glazbenici su mi rekli da je to jedna pjesma koja ne može proći. Pitali su me pre svega kako se to pleše. Kako se pleše. Jel? Ja sam doživio da ja kažem, ne znam, kažu meni ajte nešto, čikaš koro Striček, dajte nešto veselo. Onda cura se popne gore na stol. I ja pjevam, te su mu brata ubili. Ona više, to! Dakle, ni, ni ne sluša tekst. Dakle, ja poslušaj šta ja pjevam. Ako bilo koga zanima neki moj stav, poslušaš, brate, pa čuješ. Tako da, je, da, moje pjesme uh, puno govore o meni. A imaš li neku omiljenu pjesmu? Svoju ili tuđu? Svoju, naravno. <laughs> pa ja ti volim one svoje pjesme koje nisu baš naročito popularne. Aha. Uh, zato što ih doživljavam kao ono, ne znam, vrlo talentiranu djecu koju nisu prepoznali <laughs> ili nisu dovoljno probitačni. Tako da, ovaj... Ja volim jednu pjesmu koja zove Moja vilo, recimo. To jako volim volim ne vjeruje srce pameti, volim, ima, im, volim šumi šumi javora recimo, čak i ne izvodim na koncertu uh, jer kad ti pjevaš u šatoru i oni su natankali se pivo <laughs> i to, i sad ti šumi šumi, a ona će, aj dobro, ovaj. Reši, vrijedno, meso, je... <laughs> življe, nešto, nešto, življe. Tako da, ovaj, ali nisam lik koji voli baš doći negdje pa da sad svira moja glazba, to ne. Dobro. Evo i sad, došli smo pred sam kraj. Zanima me neka završna poruka mladima i završna poruka onim ljudima koji vole onako reći mance politike, vataj se mikrofona. <laughs> pa dobro je politika i mikrofon. Pa završna poruka je sljedeća. Znači, bez obzira koliko se vi ne želite baviti politikom, politika će se baviti vama. Završna poruka je sljedeća. Bez obzira što mislite, da možete živjeti u svijetu bez politike ne možete. Bez obzira što mislite da postoji drugi način organiziranja i stvaranja nekog boljitka, nema. Jedna od zemalja koja je nastala vrlo specifično, to je Australija, nastala je na način da su sve najgore zarobljenike kriminalce pokupili iz Veliko Britanskog carstva i odveli u daleki kontinuonim čamci, to se putovalo dva mjeseca, tamo da ih više ne čuju i ne vide. Pokazni su ih poslije tamo. E ta zemlja je najorganiziranija zemlja na svijetu. Ja bio tamo. Dakle, kriminalci su napravili najorganiziraniju zemlju na svijetu. Nema drugog načina. Morate se, dakle, moja ključna poruka, morate se baviti politikom. Morate se baviti politikom, u protivnom nas neće biti mora svako od vas biti svjestan toga da mora naći načina napravite svoju stranku idite kao neovisna lista šta pa u krajnjoj učlanite se ove duopolske stranke koje su izašli iz saveza komunista promijenite ih iznutra ali ne postoji drugi način želite li dobro sebi svojoj obitelji i svima nama morate se baviti e, tom politikom i ja vam želim svako dobro u tome evo miro hvala ti još jednom što si došao što nam želiš srećevo. evo ja tebi želim sreću u ovoj kampanji koju sada provodiš, neka prođe sve najbolje, a vama drage gledateljice i gledatelji, hvala vam što ste prisustovali ovome i vidimo se idući tjedan u novome podcastu. Bog, jel ja mogu ja nešto reći još? Hvala vama. <laughs>